Zaba Cup tradicionalni je osmi turnir međunarodnog karaktera i trećeg ranga za igračice i igrače do 14 godina starosti koji se od prošle subote održava na terenima teniskog kluba Vinkovci. Natjecanje se zahuktalo, ulazi polako u završnu fazu i sve se odvija sukladno planovima i željama organizatora. Pa vrlo smo zadovoljni. Sa odazivom imamo oko 220 igrača iz 26 država. To su uglavnom europske države. Turnir ide svojim tijekom. Početkom tjedna vremenski uvjeti nisu baš bili naklonjeni priredbama na otvorenom. Međutim, kiše ipak nije bilo, raspored igranja stoga nije poremećen. Danas su Vinkovci bili okupani suncem, tako će, kažu sinoptičari, biti do nedjelje za kada je predviđeno odigravanje finalnih dvoboja u obje pojedinačne konkurencije. Evo, do nedjelje najavljuju i veće temperature, ipak je ugodnije i ovima koji igraju i ovima koji gledaju. A riječ je o već prilično ozbiljnom tenisu, ima se što za vidjeti. Do sad su odigrana tri kola, neki su favoriti naletjeli na koru od banane, poput drugog nositelja Viktora Jovića iz Srbije. Kada su pak u pitanju hrvatski predstavnici, u današnjem trećem kolu bilo je mnogo dobrih vijesti. Za jednu od njih pobrinuo se Stipe Mađar 2-0 pobjedom nad Nebojšom Šubanovićem. Pa bio je dobar meč, bilo je na trenutke napeto, ali dobio sam 6-2, 6-3. I sad si evo u četvrtfinalu, za sad se sve dobro razvija. Da. Pa sljedeće kolo igrat ću protiv vjerojatno Vanje Dobrnica i nadam se pobjedi. Dobrnjac je prvi nositelj. Neće Stipi, inače desetom nositelju, biti lako, ali u sjajnoj je formi i ima se čemu nadati. U četvrtfinale je prošao i Zagrebčanin Borna Devald, koji je sa 7-6, 6-4 bio bolji od Slovenca Tekavca. Odlične vijesti stižu i iz ženskog dijela turnira. Đakovčanka Laura Mašić deklasirala je sedmu nositeljicu, Slovakinju Romanu Cisovsku, s 2x6-0, a Osječanka Ana Marija Medić s 2x6-4 preskočila je Austrijanku Anu Schmidt.